On uvijek ljudima predstavlja zlo kao nešto dobro, nešto od čega će imati korist. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mir vama. U Euharistiji mi slavimo Isusovu muku i smrt. I u tu muku, i u tu smrt mi prinosimo također muku i smrt svih žrtava koji su ovdje nasilno likvidirane, kao i na svim drugim mjestima. Jer sve te žrtve uvijek iznova dižu svoj glas prema nebu i ne ostaju šutnji. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Dogodilo na ovom lokalitetu. Okrutna masovna ubijanja, bez ikakvog suđenja i bilo kakve provjere o krivici ili nevinosti žrtve. Stojimo ovdje na zemlji natopljenoj krvlju poznatih i nepoznatih ljudi, čija krv kao nekada i Abelova nije prestala vikati nebu kroz sva ova desetljeća, kao što još uvijek viče i krv svih drugih nevinih žrtava u bilo kojem kutku naše zemlje.